za zadnja putovanja. Sredinom srpnja 1991. u Generalštab bivše Jugoslavenske armije pozvani su zapovjednici korpusa. Tada se napravio plan operacije za napad i na cijelu Hrvatsku, a i Dalmaciju. Ne smijemo dopustiti da nam povijest piše na tko. Jer kroz povijest su to i događali, su nam pisali u Beču, u Rimu, u Budimpešti, u Beogradu, sudi su nam pisali povijest, ali mi se nismo usudili i čekali smo da dobijemo odobrenje da nam neko reče što nam je ovdje bilo, da mi onda rećemo nemamo se čega sramiti i moramo preuzeti, moramo preuzeti to pisanje povijesti isto u svoju. To smo dužni, ja tako smatram, i nekakvim svojim generacijama iza nas koji će doći. I u ovom slučaju sigurno nemamo se čega sramiti. Znači, imamo se čega pronositi, da smo zagledali na pobjede. Mi smo kao pobjedili u tom ratu, iako je tu stradali Konavle i Župa i Primorje, sve je bilo spaljeno točno, ali ipak ljudi su na neki način vratili su se. Nismo satrati kao što je trebalo biti. Zato je to, a u uvodnom moću slanga i to izgledalo da je to nema. Mogu vam sada pričati ovdje satima o tim nekakvim iskustvima sa snimanja, sa razgovora, obilaska terena. Međutim, budete li čitali ovu knjigu, vidjet ćete kako to otprilike izgleda. Ja vas pozivam da se, evo ne znam, možda ima puno stranica pa je malo teže to sve čitati tako, ali je zanimljivo pa ja vas pozivam to uraditi. Ono što je sad, da zaključim, vidite ste ovaj jedan mali trailer, to je prvi od 4 koji ćemo pustiti večeras. To je u stvari ono što smo mi pripremili ovog serijala, u razgovorima uspjeli snimiti sa ljudima koji su to vrijeme bili, znači nama kao svjedoci toga vremena. Cilj je bio od početka da mi imamo usvajan film dokumentar. Međutim, kako se puno toga skupilo, jednostavno bilo mi rješao da propane sa taj materijal, tako da je nastala knjiga. Ali i dalje se mi fokusiramo na ovaj serijal i znači taj serijal je malo zahtjevni medij. Tako da cilj je sada kroz, znači ono prvo izdanje za 2015, to smo malo razdijelili, a ovo drugo izdanje koje je dopunjeno, želimo kroz prodaju doći do sredstava da taj serijal možemo isfinancirati. Toliko tih zagonetki je bilo, mi naručili 10 Motoroli preko Atlasa, drugčije se nije moglo, da se u Beogradu ugrađuju kristali, da se ne možemo to nikako dobiti, prošlo sve, došlo rat. Što će nam Motoroli više? 96. me zovu da dođem uzem Motoroli. Kako su došli iz Beograda Motoroli iza Oluje. Neko ih očito čuo i onda smo ih dali DVD-u. Vatrogasstva smo ih dali, eto nisu propale. A sve su to male zagonetke kako su nas ljudi obstrujali, što su nam sve podmetali. Mi se vada ovakvim skupa, meni je žao što su včeras nije malo više ljudi ovdje branitelja, nekako svi smo se skupili, ušli na stav, više 91. postoja smo dosadni, prozivaju nas da imamo neke zasluge, ne znam kakve zasluge čovjek može, kako je sa 20 godina prekinio školu, prekinio sport, prekinio poslu, prekinio nešto, bio spreman pobrinuti ostati kosti, da mu se danas jednogodišnje stavlja vijenac, koje su to privilegije bile i onda i koje smo to privilegije doživjeli danas. Svako je normalno, vrati se svom poslu, radi koliko može i umije i bori se za sebe i svoju obitelj. Međutim, ovo svjedočanstvo pisano pa igrani film, ovo je 7. knjiga Domovinskog rata na području grada, bilo je neko knjiga u filmova, nadamo se da ćemo svi pripomoći koliko knjiga da se ekranizira i ovaj dio povijesti, da bi ostavili nešto djeci. Meni je fenomenalna ideja ovaj sad povijest u školama gdje se hoće djeci približiti malo 91. da nije to igrica, da nije se igralo na kompjuterno pa dobili državu, nego da su ljudi ostavljali svoje živote. Također, jednu uz ove knjige je sigurno i onaj temelj za buduće istraživanje. Neko ko se bavi poviješću, ko je povjesničar, koga bude zanimljivo Domovinski rat, iz ove knjige lako može izgledati nekakve segmente, nekakve detalje, svjedočanstva, što je jako bitno za nekakve buduće radove.
onda i ovo što je ovdje rekao, neki svjedoka nisu više ni živi svoje. Tako da, zavolio da taj film bude, makar mi živi, pa da to ja sam primijetio jednu stvar kroz izjave poslije ljudi koji su poslije razgovora s Oliverom i to da je mnogima nekakav kamen pao srca, da su željeli to negdje reći, da se to nešto dokumentira. Bez obzira da li su vjerovali da će to ikad biti objavljeno, neće biti objavljeno. Ali ono neko psihološki je bilo, ajde nek sam ja neko svoju istinu, nek je neko čuo, a kad je onda zapisano, to je isto vijelo. Trčeći mi za skale, njega je povodno malo više nego mene. Ja sam se bacio u stranu preko zida, on je nastavio trča dole, njega dugo sasvjetlo, a ne znam, brzino, dobro. Ali ostali smo živi. Ostali. Počeo ja da se derem, da pjevam, ne znam pjevati, sam počeo se derati. Sviće Sokolovi, Srećko mi je govorio riječi i onda je cijela tvrđava prihvatila pjesmu od nas, i Kosovci, i naša garda, i cijela tvrđava je počela pjevati. To je tvoj